Kao i obično, jedno interesantno pitanje za doktora Hoffenstrumfa, pošto doktor Hoffenstrumf ima odgovor na sva pitanja, tako će imati vjerovatno i odgovor na ovo pitanje. A pitanje glasi, zašto mjesec nema svoju sopstvenu rotaciju? A sve se okreće, planeta se, naša zemlja okreće, znači da li je mjesec sunce pa ne rotira? Ili je možda neka zvijezda pa ne rotira? Oko sebe, mislim. Pazite, zašto nema? Oko svoje ose. A, svjesni ste toga, drago mi čut, drago mi sreć čovjeka koji je svjestan te činjenice, jer ja, koliko sam pratio ove žurnale, beletristiku i sve skupa što govori o mjesecima, astronautima i zvijezdama, svi tvrde da mjesec rotira. Koliko sam ja shvatio, mjesec ne rotira. Jeste, on rotira, ali pitanje je oko čega rotira. Znate, je mjesec, kao što svi znate, on se nalazi uvijek okret jednom stranom prema nama, je li tako? Tako je. E sada, pošto se mi svi rotiramo oko sunca, on ponekad bude polupun, poluprazan. Da, rotira se i planeta oko svoje zamišljene osi. Ja. Tako. A sad pazite na stvar, mi stojimo sada ovdje na zemlji, kao je ova, a ova mačketina ovdje, recimo, ona je mjesec. Dobro. I sad ja nju gledam u face, ovako, mini, i ona gleda mene, i ja uvijek vidim jednu stranu. E sad, znači, kad bi se ta mačka ovako rotirala, ovako rećemo i te boli, da. Onda bi ja vidio drugu njenu stranu. A ovako vidite uvijek gujicu mjeseca. Uvijek gujicu vidim, nikad se mačka, hoću reći mjesec ne rotira. I da. Sad šta, vratimo se u prvom biti položaju. Da. Evo tako. Dobro. Evo i sad taj mjesec, ovaj gledate tu sa ti njegovim kraterima, tamo, znači, šta to znači? Znači da se taj mjesec ne rotira oko svoje osobene ose. On se rotira oko nas, odnosno oko mene zemlje. A zbog čega? Pa zato što on nije prirodne tijelo, razumijete? On je umjetni satelit. A znači, on je vještački tijelo. Imam još jedno pitanje, on je jako veliki, tako je blizu zemlje, da uopšte ne pada na zemlju. Zašto? Jel nigdje u našem sunčevom sistemu nije tako blizu ni jedan mjesec? Nema tako jedan... veliki mjesec, ova planeta, šta ste? A tako blizu? A tako malim udaljenostima. Da, a zbog čega je tako blizu? Pa zato što je, čujte, pazi, on je... Ja mislim da on zvoni ono nešto. Upravo tamo pravo se tragu, mjesec je šupalj. Razumijete? Dobro. Znači, mi uvijek vidimo, ne vidimo gujicu mjeseca, već vidimo onu stranu gdje mujo huje konja po mjesecu. I ako se dobro zagledate, mi ćemo gore vidjeti kako on potkiva svoga konja. Upravo tako. I zato se možda jednog dana i da se rotira mjesec, jel da? Sve je moguće, ovisno kako... Kako će mu potkivati ovaj konje? Ima još jedna zanimljiva stvar, pazite. Mjesec je, kao što se zna, prepun vode. Da, i ta voda se niče. Da. I šta nakon na njega basi, znamo teško. A ako se zaljuje, onda će se okrije. Dobro, mnogo... Može se desi da se... Počne rotirati. Mnogo hvala, doktor Hoffenstrumf. Ne problem.